čast da vas sve pozdravim u ime Obrtničke komore Zagreb sa više od 32 tisuće obrtnika iz grada Zagreba i Zagrebačke županije, dvije gospodarski najrazvijenije cjeline u Lijepoj našoj. Obrtnička komora Zagreb sa svojih 14 udruženja je najveća područna obrtnička komora u sastavu Hrvatske obrtničke komore, a samim time i lokomotiva obrtničkog sustava, gdje ukupno brojimo više od 120 tisuća članova obrtnika. Proteklih 30 godina od osnivanja cijelog obrtničkog sustava je i puno, ali i malo. Jer moramo znati da je obrtništvo počelo s cehovskim udruživanjem još u 14. stoljeću. U ovih proteklih 30 godina je napravljeno puno za cijelo obrtništvo. Obrtnici nisu više neki zanemarivi članovi društva, već kičma gospodarstva. 30 godina i nije mnogo za nešto apstraktno poput organizacija, institucija, grada ili neke organizacijske jedinice. No mnogo je kada znamo da iza naziva organizacija stoje žive osobe, ljudi, koji su rad institucije utkali sebe, uložili svoje živote i vrijeme. Ljudi su oni koji jesu institucija. Obrtnička komora Zagreb su ljudi. Moramo svi zajednički, obrtnici, majstori, profesori i mentori, približiti djeci da zavole obrtnička zanimanja, da upoznaju struku, da vide da se isplati raditi, te da u konačnici mogu živjeti od rada svojih ruku. Kao što je sam Toni rekao, Obrtnička komora Zagreb udijom u hrvatskom obrtništvu čini 1/4. Bilježimo protekli godinu dana snažan rast više od 12% novih obrtnika na ovom području i možemo se pohvaliti sa 3427 novih obrta unutar godine dana. Naravno da tim svim mladim ljudima, tim obrtnicima, želim dobrodošlicu u obitelj obrtnika, čestitam na njihovoj hrabrosti, poduzetništvu, inicijativi, ali čestitam i svima vama obrtnicima što često u tišini svojim zlatnim rukama stvarate nove vrijednosti. Obrtničkoj komori želim prije svega još puno desetljeća uspješnog rada i rasta, čuli smo podatke, jer vašim rastom snažno utječemo i rastemo u hrvatskom obrtništvu i hrvatskom gospodarstvu. Nagrade koje idu uz ovu godišnjicu ćemo podijeliti u staroj gradskoj vijećnici Gradske skupštine. I to ne samo zato što je, kao što je gospodin Trojna rekao, tu zasjedao prvi Hrvatski sabor, nego zato što je ovdje hrvatski jezik, kojeg vi baštinite i također promičete, ovdje proglašen u ovoj vijećnici gdje vi sjedite službenim jezikom u Republici Hrvatskoj. I još dok smo bili davno dio Austro-Ugarske monarhije. Dakle, ova prostorija ima poseban značaj za identitet i opstojnost, za tradiciju, za prepoznatljivost hrvatskog naroda, i zato mi se jako drago što upravo vas, obrtnike, možemo nagraditi u ovoj istoj prostoriji, jer vi također simbolizirate za naš grad tradiciju, prepoznatljivost, opstojnost i razvoj. I evo, doista je lijepo. Lijepa je ne samo prigoda, nego je lijep sastav, lijepa je reprezentacija, ajmo to tako reći, i to samo pokazuje do koje mjere Obrtnička komora Zagreba i u gradu Zagrebu i u Zagrebačkoj županiji je bitna ne samo nama u gradu, ne samo Zagrebačkoj županiji, nego isto tako i državnim institucijama koje su odlučili doći ovako, ajmo reći, visokoj reprezentaciji danas i uveličiti ovaj događaj. Ono što mene posebno veseli kad pričamo o obrtnicima jest što im broj stalno raste i vjerujem da im broj raste i drago mi što raste i broj interesa za učenike u strukovnim školama i drago mi da je baš predsjednik Trojner to spomenuo jer mi je to jedna od najdražih, najbitnijih aktivnosti, taj Zagrebački obrtnički sajam na Zagrebačkom velesajmu, Zagrebački obrtnički sajam na Zagrebačkom velesajmu, što je jedna stvarno nevjerojatno super manifestacija koju ćemo uvijek podržavati, uvijek ćemo se truditi da je još više podržimo svake godine, iz godine u godinu. Evo, tu je direktorica, vidim, Zagrebačkog velesajma koja kima glavom, ali isto tako naravno i financijski, jer to je stvarno nešto gdje možete vidjeti odmah rezultate, što znači kad u određenim deficitarnim zanimanjima, obrtima, kada nakon obrtničkog sajma, kad vidite ogroman skok interesa u određenim strukovnim školama koje su bile prezentirane na samom obrtničkom sajmu. Malo i srednje poduzetništvo u čijem udjelu značajno participira obrtništvo pokretač je razvoja i cjelokupnog gospodarstva, tek stoga zahtijeva odgovarajuću institucionalnu podršku, jer osobni uspjeh poduzetnika generira korist cijelom društvu.
Perspektivni poduzetnici i obrtnici koji su spremni na pokretanje novih projekata, investicija te uvođenje inovacija i novih tehnologija u svoje poslovanje u fokusu su aktivnosti resornog ministarstva gospodarstva. Vlada Republike Hrvatske putem resornih ministarstava, poduzimajući odgovarajuće mjere i aktivnosti, nastoji stvoriti povoljan zakonodavni okvir za jačanje konkurentnosti sektora malog i srednjeg poduzetništva, olakšati uvjete za poslovanje u smislu uklanjanja administrativnih barijera, te osigurati dostupnost financijskih sredstava nužnih za pokretanje i realizaciju poduzetničkih projekata. Mi smo danas ovdje kako bi proslavili 30. obljetnicu Obrtničke komore Grada Zagreba. Prije ljeta, kako nam je svima poznato, proslavili smo 30. obljetnicu Hrvatske obrtničke komore. To nije mala stvar i to nije mala brojka. Kao što smo i čuli u uvodnim izlaganjima, nije to 30 godina. To je 30 godina plus još nekoliko stoljeća unazad. Prema tome, nadam se da se vrlo brzo vidimo na 40. obljetnici Obrtničke komore Grada Zagreba. Ova obljetnica nije samo prilika da gledamo u prošlost, kao što smo rekli, već je jako, jako velika, već i da se osvrnemo na sve uspjehe, na sva postignuća i na sve podrške i razvoj koji se vodio u Gradu Zagrebu kroz Obrtničku komoru Grada Zagreba. O snazdi i izdržljivosti obrtničkoga duha prije svega. A ne samo da je dodjeljio. Priznanje dobiva i županijska skupština Zagrebačke županije. Predsjednik Matošić je također dobila da razumije priznanje, molim ga da se približi. Hvala lijepa. I turistička zajednica Zagrebačke županije. Također. I trenutak za fotografiju, bude dizajn i medijsku produkciju u Zagrebu. Molim Mislava Papeca, ravnatelja škole, da preuzme. Može preuzeti gospođa Marija Mrkić.